Dobro vam jutro iz Rijeke. Da, zbrajaju se učinci, a i svi će jedan krasan sunčan dan bez kiše, sad kad sezona završava, naravno. Inače, evo, škola jučer započela, no danas čini mi se nastava ipak počinje onako zapravo punom parom. Započinje i upis u razno razne izvannastavne aktivnosti. Treba se to odabrati, uskladiti, znaju to najbolje roditelji svih naših školaraca. A u subotu je započeo upis u jednu sasvim posebnu grupu na riječki bazenima. Riječ je o grupi za naše najmlađe sugrađane, one male bebe od 6 mjeseci do 3 godine, pa 3 godine do 6 godina. Za njih su formirane grupe koje će voditi fizijatri, fizioterapeuti, sve će to nadzirati i pedijatri, a sa njima će u bazenima biti i njihovi roditelji. Inače, kao što si rekao, Robi, škola je započela, sezona polako završava, zbrajaju se turistički rezultati. Neki su zadovoljni, no neki baš i nisu. Za sve je kriva, naravno, ta dosadna kiša koja nije baš imala milosti ove sezone. U srpnju je naime izbrojano čak 24 kišna dana i zbog toga neki bilježe minuse. Evo, Crikvenica minus od 4%, Novi Vinodolski minus od 2%. No neka mjesta koja ne ovise toliko o moru, suncu, ipak bilježe plus, tako. Evo, radi se o općini Vinodolskoj koja se nalazi u zaleđu. Također, grad Opatija bilježi plus, neki gradovi na otoku Krku, primjerice Krk, Omišalj, Njivice. A Riječka gradska knjižnica kreće u jednu jedinstvenu kampanju prikupljanja sredstava za kupnju novog bibljobusa, kako bi svijet mašte i knjige bio dostupan svima onima koji možda teže dolaze do knjižnice. No o tome više u našem idućem javljanju. Tako je, mi se nalazimo na Riječkom korzu, a svi oni koji ovih dana prolaze Riječkom korzom zapravo pozivaju se da poguraju bibljobus. No za to guranje neće im biti potrebna ona fizička snaga na koju mislite, već puno dobre volje da se učini jedna korisna stvar. A o kojoj se to korisnoj stvari radi, reći će nam ravnateljica Gradske knjižnice Rijeka, Gorana Tuškan-Mihočić. Dobro vam jutro. Evo, o čemu se radi? Kako se to gura bibljobus? Dobro jutro svim gledateljima. Pa evo, bibljobus se gura na način da se građani i tvrtke uključe u akciju Pogurajmo bibljobus, koju smo pokrenuli upravo jučer na Međunarodni dan pismenosti, vrlo prikladno, ovim štandom na Korzu, kojim informiramo građane o akciji prikupljanja sredstava za bibljobus. Kako smo prije nekoliko mjeseci u vašoj emisiji i najavili, kada smo evo i snimili ovaj naš stari bus, evo sad konkretnije krećemo ovaj s aktivnostima. Štand na Korzu imat ćemo 3 dana. Dakle, tu se svašta događa, da. Sada vidimo, dakle, djeca mogu crtati na korzu, mogu se igrati s ovim slatkim autobusom, mogu slagati puzzle. Tako, evo, pripremili smo čitav niz, nadam se, atraktivnih aktivnosti za građane, dakle i za djecu. U jutarnjim satima imat ćemo i posjete iz grupa iz dječjih vrtića. Djeca mogu, dakle, slikati bojanke, imamo ovaj, i jedan za fotografiranje, jedan bibliobus gdje možete, ovaj, s kojim se možete fotografirati, a naravno i naš model busa na daljinsko upravljanje u poslijepodnevnim satima, dakle u 18 sati svakog dana polaznici radionica u Gradskoj knjižnici Rijeka predstavljaju svoja umijeća, tako da to jučer su mali glagoljaši. Evo recimo samo još, dakle, bibljobus je u jako lošem stanju tehničkom, jel tako? Zapravo treba se hitno promijeniti. Da, mi hitno moramo nabaviti novo vozilo, postojeće vozilo je staro 25 godina i zapravo ga je nemoguće dalje održavati i kako bi se održao kontinuitet usluge, potrebno je nabaviti novo vozilo. Koliko je novaca za to potrebno? Za to je ukupno potrebno oko 700 000 kuna, dio sredstava smo već prikupili i nadamo se ovom akcijom prikupiti ono što nedostaje. Kada bi svaki građanin Rijeke se uključio sa 4 kune, naš cilj bi bio ispunjen. Recimo još samo, dakle, kome bibljobus najviše treba? Ko su najčešće korisnici?
Najčešće korisnici su posebno osjetljive skupine građana, dakle svi oni koji nisu vezani uz centar grada, dakle često i teško pokretne osobe, starije osobe, ali i oni koji su nam posebno dragi, a to su predškolska djeca. Evo, ja vam želim doista puno sreće da vi prikupite dovoljno sredstava da kupite novi bibliobus, a ja se nadam da ćemo se mi idućom prilikom javiti i sasvim novog bibliobusa iz Rijeke.